Kao filmaša čini mi se fantastična prilika da Rijeka postane europska prijestolnica kulture 2020. jer mislim da imamo što ponuditi Europi u smislu fantastičnih lokacija za snimanje. Imamo jezero na 2 km odavde, imamo more, imamo otoke, imamo šume, imamo grad, imamo novu arhitekturu, staru arhitekturu i imamo ljude koji znaju raditi. Evo, baš na području filma u zadnjih 5-6 godina se u Rijeci puno toga napravilo i sad je dobra šansa to da se to podigne još korak više. Najvažniji razlog zbog kojeg mi se čini da Rijeka zaslužuje biti prijestolnicom kulture je sam karakter grada. Znači, ona je svojim karakterom već prijestolnica kulture zbog svoje otvorenosti, tolerancije prema različitostima i nacionalnim, manjinskim, bilo koje vrste i nekako otvorena prema svima bez osuđivanja. I ovako kad je čovjek vidi, stvarno je ono što je, nema potrebu da bude nešto drugo i da bude uljepšana varijanta sebe. Jednostavno je istinita i ogoljena i to je po meni ono što je čini posebnom i vrijednom. I tako da mislim da je ona svojim kulturnim ponašanjem zaslužila biti prijestolnica kulture i da iako je mala po svojoj veličini, velika je po suštini i zato joj se svi rado vraćaju. Mislim da je kandidatura Rijeke za Europsku prijestolnicu kulture dobra prije svega zbog širenja svijesti i zbog nekog načina zbog populariziranja kulture i umjetnosti. Naime, čak i ako ne dobijemo kandidaturu, same promotivne akcije, znači čitav niz nekakvih promotivnih akcija osvješćivanja javnosti o kulturi i umjetnosti ima po meni pozitivan učinak. Tako da kako god se okrene, dobili i ne dobili, mislim da su učinci mogu biti samo pozitivni.